Svima, dobar dan svima. Ovo je početak jedne impresivne suradnje između Hrvatske, Izraela i Herceg-Bosanske županije. Zapravo radi se o projektu koji je hrvatski ministar vanjskih poslova, vanjskih i europskih poslova, gospodin Gordan Grlić Radman, počeo još prije nešto manje od godinu dana u svojim izravnim razgovorima sa izraelskom stranom. Mi to nastavljamo. Malo nas je korona usporava, međutim, oba ćemo ovih dana tri županije. Bili smo jučer u Orašju, danas smo u Livnu, sutra dan smo u Širokom Brijegu. Dakle, cilj je na području razvojne suradnje povezati znanje i iskustvo Izraela, hrvatske dobre namjere, znanje i iskustvo europskih integracija i najbolja administrativna iskustva Republike Hrvatske pristupanju u Europsku uniju i Bosnu i Hercegovinu, županije Federacije Bosne i Hercegovine, koje onda imaju svoje određene specifične potrebe s obzirom na geografski prostor. Radi se o početku jedne dugoročne suradnje. Ovo je tek prvi sastanak u nizu. Republika Hrvatska je izdvojila Ministarstvo vanjskih poslova iz svog fonda razvojne suradnje, već sada izdvojilo određeni manji dio novca za prve početne razgovore, da iskoristimo ovu mogućnost. Međutim, mi imamo u našem srednjoročnom planu sljedeće tri godine ozbiljno investirati u ovakav vid suradnje i radujemo se evo sa jednom zemljom koja je svoja znanja na globalnoj razini pokazala i istaknula kao što je Izrael. Radujemo se da ćemo sa njima nastaviti raditi. Hvala. U koje oblasti vas najviše zanimaju? Na čemu tipujete? Pa, zapravo nisu određene neke specifične oblasti. Prije svega oblasti suradnje će diktirati realna situacija i realna gospodarski potencijali županija, odnosno Federacije Bosne i Hercegovine. Prije svega radi se o poljoprivredi, malom i srednjem poduzetništvu, zapošljavanju mladih, novim inovativnim tehnologijama, prije svega u IT-u i naravno investiranje u budućnost, u pokušaj da ove prostore oplemenimo jednim novim gospodarskim inicijativama i da sačuvamo mlade ljude da ovdje ostanu živjeti.